ja imitiram Isusa. Isus je vidio kolika je potreba i vidio je potreba ljudi, satrvene, izgubljene, bolesne. Mislim, većina i ovdje ljudi ima onako kod doktora, znate, karton ko meni u skupocjenom restoranu, znate. Imaju bolesti ko ono, imaš aperitive, pa onda imaš predjelo hladno, predjelo toplo, predjelo, onda imaš juhe, onda imaš, znate, raci, školjke, samo ne prstaci, pa onda meso, meso, no. Znači imaju toliko toga da bi mogla samo jednu osobu uzeti i moliti za nju mjesecima, što ne stigne. I onda vidi se potreba da se još drugi učenici koji uče od Isusa da bi bili poput Isusa, objava 4.6.4.7, knjižica broj 63, prva rečenica, djela učitelja uvijek treba učenicima služi kao primjer. Tako da će pravi učenik jednom trebao bi postići svoj cilj, a cilj je da u izvedbi i učinku bude poput učitelja, to je Isus, to je kršćanstvo, drugo nije. I onda imamo ljude koji ovdje dolaze, drugdje dolaze, bogoslužja, prate seminare, čitaju mailove, čitaju knjižice, shvatili su, imaju srca, razumiju da evanđelje radi, žele pomoć ljudima, imaju primjer, imitirajte mene, jel ti imitiraš mene kao što imitiram Krista? Da, imitiram tebe kao dok ti imitiraš Krista. Da. Ako ja više ne bi imitirao Krista, nego Antikrista bi me pratila. Eto, zdrava pa. Ali dok imitiram Krista, me imitiraš? Apsolutno. To su prvim Korinčanima 11.1 i Filipljanima 3.17. I pazi! I ona se odvažila i što se napravila? Što se počela raditi? Evo, to me zanima. Ti si majka malodobnog djeteta. Znači... Počela sam svjedočiti o svemu. Znači gdje god išla, recimo, kao u smislu da. Gdje te tvoje majčinstvo i obaveze vrle žene odvedu u kvartu, izvan kvarta, kao na primjer? Bila sam u pekari kod jedne tete, okay. Od koje sam... U pekaru više manje svi idete, ili svi radite kruk doma? Ok. Ili kužite? Znači ideš u pekaru? Da. Ok. I? I svjedočila sam joj za jednog čovjeka koji je prije tog bio isciljen i onda sam joj rekla, svjedočila je za zajednicu i rekla sam joj ako je tko u vašem domu potrebit ili bolestan, recite mi i Isus će ga iscijeliti. Ja ću se pomoliti, Isus će ga iscijeliti. Je li vama zvuči kao normalan govor jednog vjernika u narodu? Ne. Ne. Je li znate zašto? Jer ono što oni govore nije govor vjernika. Vjernik nije onaj čovjek koji kaže ima Boga. To znaju i đavli i dršću po Jakovljevoj 2.19. Vjernik je koji vjeruje u riječ. Ako ona vjeruje u riječ, onda ljudima proglasi riječ. Jer ako srce vjeruješ, ustima ispovjedaš. Jer razumijete, Rimljanima 10.8.10. Tako i valja, to si tu naučila. Da. Jer razumijete da ja moram raditi učenike. I ja ono što sam naučio, učim druge i to je zapovjed. Dok cijel svijet ne postane kršćanski. Matej 28.18.20. I ja ih učim što Isus mene zapovjedio. Ide. Ide. Matej 10.8, to je odmah nakon Matej 10.1.2. Propovjeda evanđelje Matej 10.7. Kraljevstvo. I onda bolesne iscijedite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite, besplatno ste primili, besplatno dajte. I tako se Krist slijedi. Razumijete? Ja moram činiti što Isus čini. Ja moram biti poput Isusa i poput Isusa druge učenike aktivirati. Da cijel svijet bude poput Isusa. I ako nisi dio toga, promašio si kršćanstvo. Izvoli. I rekla sam joj, i tu sam se, ona je rekla da je majka ima neki oblik leukemije. I ja sam joj rekla, ok, znači ja ću sad pomoliti, to će vam biti znak da je evanđelje istina, da je Isus Krist Bog, da ja govorim istinu, da je moj Lorenc apostol Isusa Krista i da joj je to poziv na obraćenje i posvećenje. I pomolila sam se ja. Na licu mjesta ili doma? Na licu mjesta. U pekari? U pekari. Jer bilo ljudi? Pa čekala sam, bilo, ali sam čekala da odu jer sam vidjela da njoj malo nema. Aha, okay. I pomolila sam se, jako se spustio duh, ona se sva naježila i onda sam otišla i bila na moru i preseli smo i tako i vratila sam se prije, što je dobro, šta ti jedan dan, malo više.
I otišla sam do nje u pekari i žena me dočekala sa, kad me vidjela sa suznim očima i rekla je, mama je zdrava. I onda sam ono, počela plakat, lice suze, kaže, nisam na prvu vjerovala, ali mama je zdrava. Ja sam rekla, šta, bili ste kod doktora? Ona je rekla, da, znači sve čisto, mama je zdrava. Ja htjela bi još sam naglasiti, idući dan sam bila nakon molitve. I znači, to je ono prije ljeta, znači odmah nakon što si molila, dobro? Da. I ona je rekla da ne može prestati razmišljati o tome da je došla doma i mama trči po kući kod djevojčica. Znači odmah, to je bilo trenutno iseljeno. Ok, dobro. I onda znači doktori su potvrdili. Da. Imaju nalaz. Da. Ok. I onda mama je dakle bila u stanju u kojem je bila u smrtnoj opasnosti. Da. Ok. I nakon toga čim si se pomola je počela trčati po kući. Trčat, spremat, ono ko je iz pisma, bognica. Niste čuli ovo? I onda, u potvrdu toga da ne ulazim u detalje, muž te mame ili muž te žene, to je ovaj dio u kojem su to odlučili nagraditi, kako je to? To je ta priča. To je druga. A to je druga, ok. Znači, priči kraj. Da. Koliko u zadnje vrijeme si imala iscijeljenja od raka potvrđenih na ovaj način? Četiri. To otprilike 4 više nego vi. E sad to možda vama ne zvuči puno, ako niste iz obitelji gdje vam netko umire od raka. Onda vam je 1 puno. Ajmo iz početka. Jesi ti to naučila na vjeronauku? Jesi ti to negdje drugdje naučila? Jesi to ovdje naučila? Jesi ovdje gledala mene da to tako radi? Da. Jesmo mi u prošloj misijskoj podnje na taj način mi ovdje imali oko 30 iseljena draga, otprilike. Jel te to potaklo razmišljati da to možda radi? Apsolutno, da. Ja ne znam koji dio vama nedostaje ako vi to ne možete povezati. Ovako bi vi trebali povezati. Molim? E, dobro jutro. O tome je knjiga. O tome je knjiga, da postaneš poput Isusa. Zato čista istina, knjižica broj 63, objava 4, 6, 4, 7, prva rečenica objavi razlog za objavu, sjeme života kojeg želi posaditi u našu dušu da donese plod života na stablu života, što je Krist u nama i mi u Kristu, a to je dijela učitelja. Treba uvijek služiti kao primjer učenicima, a svaki marljivi učenik će i postići svoj cilj, a to je da u izvedbi i učinku bude poput učitelja. Misliš, Zvone, da sam ja zaboravio knjižicu danas doma da bi mogla citirati na pamet? Blagoslovljeno ime Gospodnje. Dobro da čujemo dalje. Je li vama super? Ili imamo amen? Volimo te, Isuse! Nakon tog je bilo na moru od dotične tu... Prisutne dorne, ove koja je malo prisutno, što dobro. Da, mama je imala karcinom pluća, proširio se na srce i vodu oko srca. I isto smo se pomolili i znali smo da je iscijeljena na licu mjesta. I onda su došli nalazi da je nestala voda oko srca, karcinom oko srca. Novo je bilo da je se ovaj karcinom bio skroz smanjio, ostalo je minimalno, ali je bilo ostalo na mozgu, to je sad novo. Da. Ja sam novu molitvu poslala, istog trena je živnula, ne stoji taj karcinom na mozgu. To je dodatno još molitva bila za istušenje. A ovo sve doktori su potrebni? Da. Okay. Da. I nakon tog sam molila sad, i nedavno objavila sam video. Čekaj, odakle tebi odvažnost, mislim, odakle ti pravo? Znaš da su Isusa pitali, kojom vlašću ti to činiš? Ja moram reći ovako, ja kopiram Isusa. To ja zbog vas govorim. Ja ga ne kopiram, nego živim tako jer je to jedino ispravno, pa je to dio života. Zbog vas govorim. Ja kopiram Isusa tako da aktiviram učenika. Neki se ne daju aktivirati. Znači, oni su deaktivirani, zahrđali su. I u konačnici, kad ih ja šaljem, a to znači nogira me gbalo u žetvu, onda ja im ne dajem vlast, ja ne mogu da vlast, niti ja imam vlast, ja dijelim Kristovu vlast, ali ih učim da imaju vlast. Kojom vlašću ti to činiš? Čekaj, ti išla na teološki fakultet, to me ne zanima. Nisi? Zahvaljujući tebi što si mi na jasan način objasnio. Znači, vidjela si da to piše, da to je istina. Što piše u pismu i pokazao primjerom, ja sam nastavila tim stopom. Ok, dobro. Znači, treći slučaj, imamo dva smo već posvjedočili, dobro. Treći je kako sam ja bila oduševljena sa tim što je njena mama isciljena. A svaki put im, da li kažeš, ovo će vam biti znak, jer to si čula, to si naučila tu, vidjela se da ja ljudima kažem, to je to fascinantno.
Ja kažem, Isus će te dati znak i na moju riječ dat znak. Ja kažem, učinit će to i to i neko dođe prvi put i Isus učini to i to. I pola dvorane nije primijetilo što se dogodilo, jer su došli biti iscijeljeni. Čekaju samo da krene molitva. Ovako je Kenneth Hagin to demonstrirao, kako svi čekaju da kaže, na kraju nikoga ne sluša, a sad svi izađete u red, zato što znaju da će tad on moliti za njih. I on vidi da niko ne kuži, on kaže, a sad svi koji žele ću pakao, neka izađu u red. Oni ću, izađu u red, i svi stanu u red. A to ljudima ne služi na čast, znate. I zamisli, dođeš, ja ti kaže, Isus će ti da znak. Isus da znak. Pa to meni ne zna ko je Isus kojeg naučava. Jer ovdje izgleda kao da će Isus da znak jer sam ja rekao. Jer dijelimo vlast. Jer dijelimo vlast. Zajedno s njime nas oživi, Efežanima 2.5, i posjede zajedno s njime na visinama gdje sjedi na prijestolju slave, gdje su poglavarstve vlasti i sile pod nogama. Volimo te, Isuse. Dobro, izvoli. Jer tebi smeta što sam ja oduševljen? Ne. Ok. Ništa, zapravo, dobra, kad sam išla pred nas, je bila toliko oduševljena, još sam tebi snimala glasno, rekla sam sad idem molit za još jedan karcinom i rezultat će biti isti, identičan. Znači, to te ustvari, to ti jača vjeru, da, do sad u principu ne sumnješ da će proći molit. Amen, aleluja. I došla sam doma i molila sam za od stanodavca, uglavnom ženu, i prije nekoliko dana... Čekaj, to je četvrti sad. To je treći. Treći, dobro. Ja. Uglavnom, i to je onda sad, nisam jedan period znala šta se dešava. I evo prije nekoliko dana on mi je rekao da je ona, čim je čula glasno, kaže, ne znam je sam lud jer on nije vjerovao. I kaže, ona je živnula istog trena kad je čula glasovno i došli su nalazi krvi, nalazi svega, žena je ozdravila. Znači 4 godine se ona borila, više puta su joj življavali. To je bio baš žestok karcinom. Znači ona je bila na ruku smrti više puta u 4 godine. Isiljena, zdrava, podren, cvijeta i on i žena. I to je onaj dio. Taj dio se toliko, čovjek je u znak zahvalnosti nevjernik. Njoj, njima u znak zahvalnosti ponudi jednu veliku pogodnost u svezi stambenog pitanja. Evo, čisto prilike tako, po tome bi se moglo vidjeti koliko je nevjernik dotaknut. Kaže, ja nisam vjerovao. To je 3, dobro? I jedna žena mi se javila preko TikToka. I onda si ti čekaj, ti si stavila na TikTok ovo svjedočanstvo kad je žena ozdravila leukemiju. Što se dogodilo nakon toga? Što si stavila na TikTok? Kako si rekla? Znači, ja sam sve što sam prepričala sam spontano što se desilo, da sam išla kod tete i to što sam rekla što sam njoj rekla, to će ti biti znak za sve navedeno. I pozvala sam ljude, ako je neko u potrebi, da se javi. I to je eksplodiralo, to je bilo sam 20.000 ljudi, javilo mi se preko 100 i nešto ljudi, dosta velik broj ljudi me zapratio i tako. Pa su mi se počeli javljati ljudi. I potrebiti isto. Da, znači, ogromna je potreba. To je, ja te... Znači, jedno svjedočanstvo, 1000 ljudi, i kroz te 1000 ljudi, jako puno potrebe, i sad već ona ne može moliti. Sad već ti vidiš da ti treba povećati. Od početka da. Sam minuto, ne mogu sve sama. Ok, dobro. Javila mi se jedna gospođa, imala je 4. karcinom u 12 godina, imala je rak kosti uz zdjelice i nekih još dijelova. I ja sam se joj snimila molitva, joj kažem poruku evanđelja prije molitve, jer molitva je u potvrdu evanđelja. Isus će potvrditi svoju riječ. Da, Marko 16.20 i tako, i sve skupa što smo već rekli. I uglavnom, i žena je, bilo je jednom trenu na hitnoj, završila kao da je još gore, i završila na pregledima i dobila, poslala rezultat, znači nema k od karcinoma. Znači čista metastaze, sve nestalo. Na ti vrapca! Kako molim zapovjedu molitvu, tako? Čovjek ono umri. Umri, osuši se, nestani. Crkni, nestani, ako postoje dug bolesti, napusti. Zapovjedna, dakle. To je kršćanstvo. To je kršćanstvo. Seminar u Rovinju, je bio u Rovinju, ili umak u Rovinju. Zapovjedna molitva, tako, tamo. Isto možete poslušati, pa smo i o tome svjedočili tamo sa našim starim curama. Ruke koje gore, starim curama. Jer ćeš još nešto posvjedočiti. Pa sad čekam rezultate još od par.
ali meni mislim najznakovitije ono što sam svjedočila, to nije nužno ozdravljenje, nego je oslobođenje. Ali tu je jedna prisutna gospođa koja je imala bolan kuk i evo danas je došla prvi put na seminar i nakon što smo molili za kuk nestala bol, nije se mogla saknuti niže od koljena, evo danas je stigla, uspjela je nakon molice dotaknuti se. A koliko dugo je bolio, koliko dugo nije mogla se saknuti? Neko vrijeme, nekoliko godina, ja mislim. Dobro. Evo, ja bih bio zadovoljan. Jel imaš nešto za poručiti budućim učenicima ovdje koji još ne vjeruju u sebe i ne vjeruju u evanđelje? Pa, radi. Znači, samo kreni i čini. I jer ti misliš da si ti kao super osoba, ono totalno kršćanski, usavršena, puna vrlina, ono najbolja osoba na svijetu i da zato radi, a to? Ili možda radi po milosti, a on će iskoristiti svakoga? Okay. Svako voljno srce će iskoristiti. Ništa. Već previše filozofije, onako ne činimo mi, čini Isus, samo traži srce koje je voljno činiti, poput će nas opremiti sa svim. Pozvala bi apsolutno sve da slušaju ovog čovjeka sve što govori, jer sve što govori se je ono istina i to čista. I meni je život promijenio zbog njega i hvala ti od srca na svijetu. Amen, aleluja.